오오 Opažena ma ponovo gori, puca ko 93. i 4. Koji se li stanovništvo? Pogledaj ko. A? Ne mora nariknut dok ne ja hoće. Daleko je to. Pa to nije daleko ni od Radovčića onda. Ma odmah tamo. Što sad nestavim? A kako si bio dobro vidio, baš dobro. Smanjio se ovaj vidbi vid sad. Boh te jeba, viš to darumec. Municija, gledaj, op. A, ha, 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 ha.